Zagreb je od danas glavni grad carstva čokolade i kave. U 3 dana festivala kave i čokolade 21 izlagač predstavit će svoje proizvode na rado Zagrepčana. Na veselje svih čokoholičara i kavopija otvoren je najslađi festival u gradu, Zagreb Coffee and Choco Fest. Brojni posjetitelji svih generacija pohrlili su upravo u Hrvatski dom likovnih umjetnika kako bi isprobali besplatne čokoladne proizvode, ali i kušali najbolje kave. Hvala Bogu da se tak neke organiziralo ovdje u Zagrebu. Ovaj prostor dosta često zjapi prazan. Fantastično. Odlično, super mi je, baš sam oduševljena. Ste kušali koje čokolade, kupili nešto? Jesmo, od Nadeline smo. Kupila sam Nescafe koji inače kupujem i kupila sam nešto što ne spada baš na kafe, ali trebam slikovnice za unučicu. Eto. Hoćete doći iduće godine? Doći ću, zašto ne? U tekućem ili krutom stanju, tim slatkim malim napastima zaista je teško odoljeti. Osim što ih možemo jesti ili piti, od njih se mogu raditi i prava umjetnička djela. Svoju ljubav u izradi umjetničkih djela od čokolade te vještinu u pripravljanju najboljih kava tijekom 3 dana trajanja festivala predstavit će upravo najbolji proizvođači čokolade i kave iz Hrvatske i regije. Najveća gužva bila je upravo na štandu poznatog proizvođača slastica iz Poreča. Imamo preko 240 oblika, radimo, izrađujemo sve od, tako reći, od igle, od cingarice do aviona, do kola za vuču, do dinosaurusa, do brda, do dolina, sve živo radimo, ne? Uz uobičajene okuse posjetitelji su mogli isprobati i neobične čokoladne kombinacije. Tako su svi oni koji su htjeli iznenaditi svoje nepce kušali čokolade s pršutom, maslinovim uljem, pa čak i praline od čvaraka. Provali smo i kafu i čokoladu s tartufima, tako da je zanimljivo. Na festivalu se zaista nudi sve što mašta može zamisliti. Od običnih čokolada do pravih malih remek dijela slastičarstva. Maštovite slastice od čokolade bez sumnje razmazit će i oduševiti svakog pravog ljubitelja tih slatkih malih napasti, za čiju pripremu treba izdvojiti i nekoliko sati. Prvo se napravi taj kalup koji se radi od silikona i on se puni sa čokoladom i onda se to treba oprezno otvarati, jel tako, kad se čokolada ohladi, i onda se svaki taj dio rukom mora obraditi, jel tako, i onda se mora penilom namazati sa kakaom za stare alate, ne. U čokoladnim i kofeinskim čarima svi posjetitelji mogu uživati do 9. veljače, a očekuje ih zaista bogat program. U smislu cooking showa, prezentacija, predavanja, zatim umjetnički program, crtanje kavom i čokoladom američke slikarice Karen Elland koja je tu prisutna. No nemojte pretjerivati u uživanju ovih slastica zbog masnoća i šećera, iako je znamo teško odoljeti ovim iskušenjima.